First of all, I want to thank to the whole EIB team. I want to thank, of course, to the Vice President of European Investment Bank, Teresa Czerwińska, for coming to Zagreb to sign this very important framework loan with the City of Zagreb. But also, I mean, to the whole EIB team, who was working very hard on this for, I would say, already more than a year. It included the whole process of preparing this framework loan, but also getting the clearance from the City Council, from the national government. So I want to also thank to the others, other also members of the team, Mr. Isaiah, that also I met in Luxembourg. Well, it was 2 years ago, I think. Also, I would thank to Olga Paschenko, who is not here with us, but she's very important, I mean, for the cooperation between European Investment Bank and the City of Zagreb. Of course, Slađana Čosić, who's the leader of the EIB office here in Croatia, Ms. Anna Erceg as well, and really the whole people in the EIB team that made this possible. It was not an easy process because I'll switch now to Croatian. Zagreb je tek drugi grad u Hrvatskoj koji je uspio potpisati okvirni zajam sa Europskom investicijskom bankom. Znači, prvi je bio grad Split. I ono što sam posebice ponosan jest da Zagreb je, da je ovo prvi zapravo zajam sa Europskom investicijskom bankom u povijesti grada Zagreba. A nekoliko desetljeća je takva opcija postojala, međutim nije se realizirala, a sad se realizirala, ja bih rekao, primarno zahvaljujući i transparentnosti financija i financijskoj stabilizaciji koju smo proveli. I jako mi je drago da razvojne banke poput Europske investicijske banke žele surađivati sa Zagrebom, a mi definitivno želimo surađivati sa razvojnim bankama. Tu bi isto tako zahvalio i čestitao cijelom timu u gradskoj upravi koji je radio na svim ovim projektima i na pripremanju ovog okvirnog zajma, pročelnici Juroš Pečnik, pročelnici Jurišić, pročelnici Pačić Kaselj, pročelniku Matijašicu koji nije ovdje danas, pročelniku Kordiću, doista jako puno ljudi iz cijele gradske uprave je radilo da se pripreme projekti na koje se ovaj okvirni zajam odnosi. Ovaj zajam se odnosi na prvu tranšu, ajmo to tako reći, na koju namjeravamo potrošiti do u sljedeće, recimo, dvije godine, od 207 milijuna eura, i to isključivo za kapitalne investicije, isključivo vezane uz zelenu tranziciju, uz energetsku tranziciju i vezane uz digitalizaciju. U tom smislu, mi ćemo ovaj zajam koristiti primarno za projekte koji su već dobili ili će dobiti EU financiranje, financiranje iz EU fondova, ali osim njih ćemo koristiti to za različita ulaganja u obnovu, energetsku obnovu javnih zgrada, bilo da govorimo tu o dječjim vrtićima, osnovnim školama, srednjim školama i drugim ustanovama, bilo da govorimo o ulaganjima u obnovljive izvore energije. Jer upravo korištenje ovakvog zajma za takve kapitalne ulaganja znači da će grad Zagreb biti otporniji na buduće energetske šokove koje smo imali, nažalost, u zadnjih dvije godine, a u isto vrijeme će dati svoj doprinos smanjenju emisije stakleničkih plinova. Ja sam jako ponosan da je Zagreb jedini grad iz Hrvatske koji je izabran od strane Europske komisije da bude u misiji klimatskih neutralnih gradova sa vrlo ambicioznim ciljem da postanemo klimatski neutralni do 2030. godine. I u tom smislu ključna stvar za postizanje tog cilja su upravo projekti koji su na neki način pokriveni ovim okvirnim zajmom i koje će Europska investicijska banka, ajmo reći, sufinancirati. To su projekti poput modernizacije javnog prijevoza, što uključuje i različita, evo, spomenula je i potpredsjednica Europske investicijske banke i novu uspinjaču, ali isto tako i okretište Mihaljevec, nove tramvajske pruge koje prvi put gradimo nakon više od 20 godina, kad govorimo o Sarajevskoj, kad govorimo o Hanjslovoj. Isto tako, tu imamo brojne projekte gradnje novih vrtića, gradnje novih škola, kako bi izašli iz ove situacije gdje Zagreb je grad u Hrvatskoj koji ima najviše škola u dvije smjene. I to je, nažalost, problem koji smo naslijedili, koji isto tako vrlo brzo rješavamo, kao i problem nedostatka vrtićkih kapaciteta koje rješavamo sa gradnjom broja dječjih vrtića bez presedana u povijesti Zagreba. Znači,
Još jednom da podsjetim, 5 vrtića je izgrađeno i 9 će se izgraditi do kraja ove godine, tako da ćemo i tekako će nam pomoći i ovaj kredit Europske investicijske banke u tu svrhu, budući da, kao što znate, za financiranje ovih projekata, kad govorimo o dječjim vrtićima, nemamo baš preveliku mogućnost financiranja iz EU fondova, otprilike oko četvrtine tog novca može doći iz EU fondova, a 3/4 grad pokriva iz svog proračuna. Isto tako, evo, uskoro ćemo, vjerujem, i otvoriti radove u bazenu Špansko, koji će biti prvi bazen na zapadu grada. I u tom smislu to je isto jedan projekt koji ćemo zapravo sufinancirati iz ovog zajma. Morao bi isto tako reći da, osim što ovaj zajam je ključan zato što financira upravo projekte zelene i digitalne tranzicije, ono što je nevjerojatno njegova prednost u odnosu na bilo koji drugi zajam, bilo koje banke, jest fleksibilnost. Znači, fleksibilnost koja nam omogućuje da financiramo i neke druge kapitalne projekte koji možda, recimo, ćemo nam biti potrebno nekakav zajam da premostimo određeno financiranje iz EU fondova, i to je nešto što doista ne možete nigdje naći, i zato sam ponosan da je Europska investicijska banka odlučila surađivati sa Zagrebom na ovaj način prvi puta u povijesti. Osim zajma, imamo puno projekata gdje surađujemo i kroz tehničku pomoć, posebice bi možda izdvojio Z, gdje imamo tehničku podršku upravo na ovaj jedan od velikih izazova da cijeli ZET-ov vozni park pređe na obnovljive izvore energije. To znači da zamijenimo autobuse na dizel sa električnim autobusima ili autobusima na vodik, a znate već da, što se tiče tramvaja, da je dobar dio javnog prijevoza već elektrificiran. Međutim, taj vozni park, kad govorimo o tramvajima, treba obnoviti, jer se on, nažalost, nije zanavljao 10% svake godine kao što je to u svakom normalnom gradu, nego je bila rupa od preko 10 godina u kupnji novih tramvaja. Tako da, puno je tu posla još, međutim, doista podrška Europske investicijske banke i kroz tehničku pomoć i kroz financiranje je ključna da ostvarimo ove ciljeve do 2030. godine kad govorimo o klimatskoj neutralnosti. Druga stvar, isto tako je spomenula potpredsjednica, jest da je grad Zagreb u konkurenciji više stotina gradova proglašen ove godine kao europski glavni grad ili prijestolnica socijalne inkluzije i raznolikosti, i u tom smislu sigurno da ova gradnja bez presedanja dječjih vrtića, škola, doprinosi isto tako i tom dalje cilju koji ćemo, vjerujem, i dalje moći opraviti. Evo, tu bi stao. U svakom slučaju, puno je još tu projekata, imamo jednu vrstu suradnje, isto tako i razgovora vezanih za gospodarenje otpadom, za investiciju u centar za gospodarenje otpadom koji grad Zagreb namjerava izgraditi u 2028. godine, tako da doista je Europska investicijska banka bila velika pomoć do sada gradu Zagrebu, i očekujem da će tako biti u budućnosti, i doista mogu reći stvarno sve najbolje oko dosadašnje suradnje. I evo, naravno, zahvaljujem se i vladi koja je dala suglasnost za ovaj okvirni zajam, tako da, evo, sad Zagreb može ne samo prvi put u povijesti imati ovakav okvirni zajam od Europske investicijske banke, nego biti drugi grad u Hrvatskoj. Evo, hvala vam još jednom, pa ostavljamo otvoreni za vaše pitanje.